Ovo je Slavko. Slavko želi živjeti zdravo. Danas nema vremena za obrok, dugo je spavao. Ne želi još jedan smoothie. Treba mu nešto u 2 minute. Što će Slavko jesti? Ovo je Mirko. Mirko vodi Different.hr. Different.hr ima recept. 250 g svježeg sira i 30 g kikiriki maslica. Slavko će pomiješati sastojke u manje od 2 minute. Njegovo tijelo dobit će 420 kalorija, 35 g proteina, 12 g ugljikohidrata i 26 g masti. Slavko je našao način, a ti?